Gospodaru naš, ne dopusti da nas zavara uspjeh, niti poraz baci u očaj. Podsjećaj nas stalno da je ne uspije iskušenje koje prethodi uspjehu. Gospodaru naš, nauči nas da je tolerancija najveći stupanj moći, a želja za osvetom prvi znak slabosti. Gospodaru naš, ako nam uzmeš imetak, ostavi nam nadu. Ako nam ne podariš uspjeh, podari nam snagu volje da savladamo poraz. A kada nam uzmeš blagodat zdravlja, podari nam blagodat vjere. Gospodaru naš, kada se ogriješimo o ljude, podari nam snagu izvinjenja. A kada se ljudi o nas ogriješe, podari nam snagu oprosta. Gospodaru naš, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Molimo te, Bože, da tuga bude nada, da osveta bude pravda, da majčina suza bude molitva, da se više nikada i nikome ne ponovi sred nebesa. Amin.